djeco moja. Kako si, majko moja? Dobro, hvala Bogu. Čim sam vas vidjela, srce mi je puno, ogromno kao planina. Jako sam sretna. Liebe Oma. Sine, kako se dugo nismo vidjeli? Dijete mi ime zaboravilo. Nije mi sine ime Uma, već Munira. Majko, nije ti on rekao da ti je ime Uma, već Oma. Oma znači nana na njemačkom. Dođe popio kafu. Evo, sine, ispila ti Nana čarape. Danke, Oma. Nisu tanke. Nana njih je duple vune ispila, da me ne zebeš tamo u toj Austriji. Čula sam da je tamo plaha zima i da puše jak vjetar. Majko, nije ti on rekao da su tanke, već tanke. Tanke znači hvala. Kćeri moja, pa unuk mi ništa nije na bosanskom rekao. Nisam ga nikako razumjela. Kćeri, očeo si daleko od svoje Bosne. Ne razumijem šta mi unuk priča. Majko, nemamo vremena za bosanski jezik. Djeca imaju puno obaveza u školi i sportskih aktivnosti. Kćeri, moraš dijete učiti da zna odakle je i koji su mu korijeni. Da se nikad ne stidi svoje Bosne i bosanskog jezika. Kako da se sad s njim ispričam? Jako sam tužna. Majko, čula sam za bosansku školu Mostovi u Beču. Čim se vratimo, ide da se upiše u Mostovi da nauči bosanski jezik. Sljedeći put kad ti dođemo, ima i on da priča bosanski jezik. Tako treba si, upiši ga, osjećaš ovu staru Nanu. Lijepo je doći u svoju čaršiju.